Što je sindrom Nevusa bazalnih stanica? Sindrom Nevusa bazalnih stanica, također poznat kao Gorlinov sindrom, genetski je poremećaj koji uzrokuje različite abnormalne izrasline i kvarove unutarnjih organa i sustava tijela. To prvenstveno utječe na kožu i uzrokuje rakože, ali također može uzrokovati izrasline na kostima ili unutarnjim organima, kao i razgradnju krvnih žila ili živčanog sustava. Sindrom se može pojaviti podjednako kod svih muškaraca i žena koji imaju roditelja sa sindromom, ali simptomi možda nisu vidljivi sve do adolescencije. Kada je dijete začeto, on ili ona prima gene od svakog roditelja koji određuju koje će vrste karakteristika on ili ona biti rođeni. Uzrok sindroma neusa bazalnih stanica je mutacija u genu, Poznata kao PTCH, koja je odgovorna za suzbijanje abnormalnih staničnih rasta, koji rezultiraju tumorima. Stanje je autosomno dominantno, što znači da će dijete automatski dobiti bolest čak i ako ga ima samo jedan roditelj. Najčešći simptom sindroma bazalnih stanica nevusa je karcinom bazalnih stanica, oblik raka kože koji uzrokuje otvorene rane na koži. Većina slučajeva raka kože uzrokovana je izlaganjem suncu ili ultraljubičastim zrakama i solarija, ali ljudi sa sindromom imaju stanice kože koje su osjetljivije na rak, čak i sa zaštitom. Rak kože tipično se razvija bez upozorenja u vrijeme kada osoba sa sindromom dosegne adolescenciju. Karcinom bazalnih stanica obično nije smrtonosan i može se liječiti kirurškim uklanjanjem iz ili radijacijskom terapijom kako bi se ubile stanice raka. Osobe s sindromom nevusa bazalnih stanica obično će imati blage deformitete lica kao rezultat tumora ili oštećenja strukture kostiju. Mogu imati kosti obrva koje strše dalje od normalnih, kao i oči koje su razmaknute daleko. U ozbiljnim slučajevima sindroma osoba može imati deformirane kosti čeljusti koje uzrokuju da čelju strši više nego obično. Ostali simptomi sindroma bazalnih stanica nevusa mogu se uvelike razlikovati ovisno o određenoj osobi i na koje organe ili tjelesne sustave utječe. Tumori se mogu pojaviti na bilo kojem organu, ali su obično najčešći u mozgu za osobe sa sindromom ako stanje uzrokuje smetnje u živčanom sustavu, osoba je u opasnosti da postane mentalno retardirana, gluha ili slijepa. Budući da se simptomi i komplikacije sindroma bazalnih stanica ne usakreću od osobe do osobe, ne postoji univerzalna mogućnost liječenja. Osoba sa sindromom često će se morati posavjetovati sa specijalistima kako bi liječila određene komplikacije. Nosam sindrom nema lijeka